Hvaljen si Marija, braćo i sestre. U svom posljednjem videu sam bio istaknuo dvije stvari o kojima bih danas želio malo govoriti i posvjedočiti, a to je da često puta promišljamo i razmišljamo o stvarima i postavljamo određena pitanja u svojoj nutrini na koja u datom trenutku ne nalazimo odgovore. Evo tako sam ja na brojna neka pitanja i upite koja su mene mučila i koja sam sebi postavljao, o čemu sam promišljao u sebi, čak nikada niti ne izgovarajući ih na glas, dobio odgovore godinama kasnije, pa čak i desetljeća, 2 desetljeća kasnije. Druga stvar, a to je još važnije od toga, bio sam istaknuo i svjedočio o tome kako sam se često puta osjećao usamljeno, napušteno i odbačeno. Danas ću vam posvjedočiti o, pa rekao bih, najtežemu iskustvu koje nosim, koje je vezano uz to, uz odbačenost i usamljenost, bezvrijednost, osjećaj da nikome nije stalo do tebe, da nikome nisi bitan. To iskustvo sam doživio u, ne znam točnu godinu navesti, s obzirom ne mogu točno smjestiti u da li je to bila 2010. ili 2011. godina, znači prije 15 ili 16 godina. I kako sam u to vrijeme živio stvarno kaotično, s obzirom da sam baš stalno bio prepušten sebi i zapravo vrlo malo sam primio svoje obitelji što se tiče bilo kakvog usmjeravanja, razgovora, i bio sam totalno nesposoban za život, a imao sam brojne talente i nisam se s njima znao koristiti, ne na pravi način. I tako da moj život je bio atomska bomba u jednom trenutku. I mama mi je umrla 2009. godine, 12.12. na Gospu Godelupsku, od raka, i to se dogodilo zapravo dosta brzo. Nisam nekako to uspio niti prihvatiti u sebi, nismo se razgovarali, jako malo smo se razgovarali i teško sam to doživio i proživljavao u sebi. Tek sam joj na samrti, nekoliko dana prije smrti, izrekao i otvorio svoje srce i ona meni. Pa kako je vrijeme prolazilo, tada sam zapravo izgubio jedinu osobu koja je baš iskreno bilo stalo do mene i koja se baš zanimala za mene, koja me je voljela, koja sam bio bitan. I kako je vrijeme prolazilo i odmicalo, i prestalo je to jednostavno, to iskustvo da me bilo tko zove na mobitel i ima bilo kakvu potrebu za mnom, osim ako nema neki interes ili ako mu nisam dužan novce u to vrijeme, kako sam kockao i sam živio totalno nenormalno. I jednostavno je bilo grozno to iskustvo i ta svijest kako si usamljen, odbačen, uskraćen za bilo kakve odnose, za bilo kakav odnos, nekom stalo do tebe, da si nekome bitan, da neko ima potrebu za tobom, da se neko zanima gdje si, što radiš. I meni je to nekako čak bilo normalno da nemam nikoga takvoga, zato jer sam se cijeli život seljakao i uvijek sam nekako bio pridošlica, sve posudi, i to se nastavilo kasnije u mom životu. Nisam nikad ne ide se ustabilio u neku određenu sredinu ili nisam neki posao radio dugoročno na istom mjestu, stalno sam mijenjao poslove, stalno sam davao otkaz, živio sam stvarno brzo i ludim životom. I jednoga dana se šećem, oni koji poznaju Zagreb će im ta lokacija biti jako dobro poznata, križanje Savske i Vukovarske, i stojim na strani ispred policijske postaje, iza mene se nalazi Zagrepčanka i gledam prema Ciboninom tornju.
I u jednom trenu gledam u taj toranj i želio bih naglasiti da sam u tom trenutku imao zapravo puno novaca. Znači ne radi se o novcu, tako da često puta znaju ljudi misliti da sam stalno bio bez novaca. Nije istina, ja sam zapravo vrlo često imao jako puno novaca. Na lak način sam dolazio do njega i u tom trenutku sam imao jako puno novaca sa sobom. Ali sam bio prazan i bio sam sam i stalno sam morao, ako bi bilo s kime htio biti u kakvom odnosu, stalno sam nekoga morao zvati, stalno sam nekome, čak i nesvjesno, nije to bilo niti svjesno, to je od mene uopće nisam niti morao iskorištavati. Ja bih ti poklanjao novce, kupovao ti stvari, davao ti, jednostavno, evo, da bi bio sa mnom, da bi provodio vrijeme sa mnom, pa tako i svoje obitelji. I u jednom trenu gledamo taj toranj, Cibonin toranj, koji je, evo, oni koji poznaju Zagreb znaju da je to onako dosta visoka zgrada, i dolazi mi misao da nemam nikoga na ovome svijetu i da mene nitko ne voli i da nikome nisam bitan, da sam totalno nebitan i da na ovome svijetu koji broji velik broj ljudi, milijarde ljudi, ne postoji niti jedna jedina osoba kojoj sam ja bitan, koja je stalo do mene, koja me voli, koja razmišlja o tome gdje sam ja, koja, ako me duže vrijeme neće čuti ili vidjeti, će razmišljati o tome što mi se dogodilo, gdje sam, da li mi se nešto dogodilo, da li sam dobro, da li sam umro, bilo što. Mene je ta spoznaja presjekla, ubila. U jednom trenutku me ubila, ko da me netko sa ogromnim maljem onako zakucao i zabio u zemlju svom snagom. Onako totalno nokautiran, bio sam van sebe, u tijelu, ali van sebe. I gledam taj toranj i dolazi mi sljedeća spoznaja, odnosno misao: baci se, olakšaj si. I onako niko neće žaliti za tobom. I onako je svima svejedno. I onako si bezvrijedan. Nikome ništa ne značiš. Baci se, olakšaj si i sve je gotovo u jednom trenutku. I gledam u taj toranj i ja sam tamo valjda stajao doslovno, evo ne znam, nekoliko minuta. I gledam ga i gledam i prihvatim tu misao kao istinu. Da, to je sve istina. Stvarno, nikome nije stalo do mene. Svima sam, ne postoji niti jedna osoba koja sam bitan. Niko ne bi žalio za mnom, niko me ne bi nedostajao, niko ne bi tugovao za mnom. Mogu si olakšati, mogu se ubiti. Dovoljno je samo baciti se s te zgrade i gotovo je. Onako. Čak i ako se predomislim, ako napravim taj korak, više nema natrag, gotov si, pljas, pašćeš dolje, rasplasno, ne znam, moje tijelo će, plubanja će mi popucati, ispolomit će mi se sve kosti, mrtav sam, 100%. Nema uopće promišljanja o tome. I jeza me ogromna uhvatila i primila, ali ne od straha od toga, nego zapravo od boli, da je to istina. Da ja stvarno nemam jednu jedinu osobu koja je stala do mene. I gledam ga i dalje i u jednom trenu kao da sam se probudio, ali se nisam probudio, to se događalo i to je živa istina. I kao da sam se trgnuo, ali ne svojom voljom. I sljedeća spoznaja mi dolazi, odnosno misao, ne spoznaja.
I mislim si u sebi, nisam to izrekao, otkud mi snage da to već nosim više na svojim plećima, na svojim leđima, da to nemoguće, otkud mi snaga, kako mogu nositi tu težinu svog života, svoje svakodnevnice, svog tog bauljanja svojega, i ko da cijeli život igraju ping ponga sa mnom, totalno zanemareno, uništeno dijete koje je sad izraslo u mladića, koje nema nigdje nikoga u bilo čemu nije usmjeravao, nikada mi niko nije baš posvetio bilo kakvo vrijeme, niti sam se imao bilo kada u bilo kojoj situaciji, zajednici, odnosima priliku ugledati u nekoga jer smo se non stop seljakali. Totalno, mislim si o sebi, otkud mi snaga da to nosim. I evo sada, 2 desetljeća nakon toga, zapravo manje, 15 godina nakon toga, sada znam da ja to nisam nosio, da je Isus bio već tada sa mnom i da me Isus čuvao. I evo, kakva je to bila laž koja me đavao želio uzeti sebi u naručje i nikada više ne ispustiti iz njega, da počinim to samoubojstvo. Zamisli sada s odmakom. Pa čak i ako je to u tom trenutku, a bila je istina, nakon što je mama umrla stvarno na ovoj kugli zemaljskoj od svih tih silnih milijardi ljudi, niti jednoj osobi nije bilo iskreno stalo do mene i nitko me nije volio. A gledaj što je Bog napravio. Gledaj što je Bog s odmakom napravio. I što je Bog pripremio za moj život. S koliko me blagoslova i milosti obasipa danas u mojoj svakodnevnici. I za koliko bi toga svijet bio zakinut. Da mene više nema. Da me od tog trenutka, od toga dana više nije bilo na kugli zemaljskoj. Pa gledam svoju djecu, nevjerojatni su. Gledam svoju suprugu. Znam da je Bog mene odredio da budem njezin muž. Vidite, sa koliko bi moja supruga bila zakinuta. To sam se, evo, tek sada posvijestio i prosvjetlio. Hvala ti Bože. Što moj život danas donosi blagoslove i radosti drugima. Što kroz moj život i kroz moja iskustva možeš uzdizati i podizati druge. Hvala ti što po mojemu primjeru življenja ukazuješ i drugima na to da se treba suočiti sa istinom, da ne treba bježati od nje, ali da se trebamo mijenjati, da trebamo drugačije živjeti, da smo pozvani ljubiti, da ne promišljamo puno o nekim stvarima na koje ne možemo naći odgovor i nećemo naći odgovore. Možda nije vrijeme da nađemo te odgovore, jer ih možda u ovom datome trenutku ne možemo niti nositi. Možda je potrebno određeno vrijeme da nas Bog izgradi, da nas osnaži. I kada će biti njegovo vrijeme, tada ćemo spoznati istinu o svojem životu i dobiti odgovore na brojna pitanja. Tako da evo, preporučam svima da sagledaju svoj život u Božjoj istini i da nikada zapravo ne odstupaju od te istine i ne bježe od nje, pa kako god ona bolna bila, te da budu postojani i ustrajni i da nikada ne odbacuju ono što je Božje i da nikada ne odstupaju od Božje ljubavi i ne boje se otvoriti Božjoj ljubavi koja je savršena i koja ima moć oblikovati i mijenjati sve oko sebe i po kojoj Bog može činiti čuda u našim životima i u životima naših bližnjih, ali prije svega onoga trenutka kada se mi počnemo mijenjati i kada mi prihvatimo njegovo milosrđe i kada mi prihvatimo njegovu ljubav i kada povjerujemo zapravo da smo ljubljeni, da smo vrijedni i da nismo zaboravljeni i da nismo odbačeni, da nismo izgubljeni. Tako da evo, svakome koji se na bilo koji način prepozna u ovome i tko nosi određenu težinu na svojemu srcu, znaj da te Bog voli, da te Bog ljubi
i da te Bog nikada nije i nikada neće zaboraviti. Ali također svakoj osobi koja se muči sa brojnim pitanjima i sa određenim situacijama koje sada proživljava i doživljava u svojom životu, a ne nalazi odgovore na njih i možda ovoga trenutka ne nalazi čak niti izlaz iz tih situacija, nemoj odustati i nemoj očajavati. Ustraj i budi postojan i baci se u Božje naručje i vjeruj da Bog ima plan za tebe i vjeruj da sve što ti se događa u životu je Bog dozvolio i dozvoljava za tvoju izgradnju i za izgradnju cijeloga svijeta, te da Bog želi da se posvijestiš i učvrstiš u spoznaj kako si ljubljen, kako si vrijedan, kako si savršeno stvoren ili stvorena i kako Bog svoju djecu, svoju ljubljenu djecu, da bi ih izgradio i da bi ih učvrstio i da bi ih osposobio za život, izgrađuje često puta na načine koji su nama bolni i koje bi mi željeli izbjeći. A Božja volja je ipak nešto drugčija i Božja volja je uvijek bolja za naš život. Tako da prihvatimo Božju volju za svoj život i ispovedamo se često i tražimo Boga i družimo se sa Svetim pismom. Molimo. Molite li dovoljno? Božji blagoslov.